Dueli Zrinjskog i Veleža uvijek privlače veliku pažnju, što svakako neće izostati ni u srijedu kada se ova dva tima sastanu u osmini finala Kupa, prvoj od tri utakmice koje će igrati u naredne tri sedmice. Želja svih je da tih dana Mostar bude istinski sportski grad, pa su se današnje zajedničke sjednice iz oba kluba pozvali na fer i sportsko ponašanje. Ipak, najavljene su i velike mjere obezbeđenja za ove duele. Mostar će u narednih 15 dana biti mjesto odigravanja tri nogometna derbija između Zrinjskog i Veleža, dva u kupu i jednog prvenstvenog. Poduzete su sve potrebne radnje kako bi ovi susreti bili istinski dani nogometa. Tim povodom danas je održan već tradicionalni sastanak uoči ovih susreta u Sportskom savezu Mostara, na kojem su, pored predstavnika ova dva kluba, bili prisutni i predstavnici grada Mostara i policijske uprave Mostar. Posljednji susreti na zadovoljstvo ljubitelja nogometa i građana Mostara protekli su bez većih incidenata, te se očekuje da u takvom svjetlu odigraju i ovi susreti. Mislim da su zadnje dvije, tri utakmice protekle onako kako su trebale, s dobro navijanje, bez ikakvih incidenata, što volimo ispred Sportskog kluba Velež, sve svoje navijače, redarmi i simpatizere da i ovaj put dostojno navijaju za svoj klub, fair play-u. Nadamo se da smo se dobro izdogovarali na policije i za štarma da to odrade onako kako smo mi izdogovorili. Drugi problem je tehničke prirode, ono što smo mi insistirali Zrinjskog, odnosno ja kao predsjednik, da se osiguraju bolji uvjeti za naše navijače. Nemamo nekih tenzija, stvari se odvijaju dobro, mi smo u posljednjih 20 dana radimo intenzivno na sigurnosti građana, pogotovo onoga dijela od Španjolskog trga Šemovca, ondje gdje nam najviše dolazi do kontakata navijačkih skupina. Oko 500 policajaca će osiguravati derbi između Zrinjskog i Veleža, te će oni i organizovati odlazak po 400 navijača oba kluba na gostujuće terene.